Reprezentacije Bosne i Hercegovine i Portugala u ponedjeljak 16. oktobra u 20 sati 45 minuta u Zenici igraju meč osmu kola grupe J kvalifikacija za Euro 2024, dok je za jedne utakmica biti ili ne biti, za druge ne igra nikakvu ulogu. Bosna i Hercegovina ako želi da nastavi gajiti nadu za direktan plasma na evropsko prvenstvo kroz grupnu fazu, mora osvojiti tri boda. Portugal s druge strane je već zakazao mjesto na šampionatu naredne godine u Njemačkoj. Iako je postojala šansa da će Portugalci u Zenicu doći bez najveće zvijezde Cristiana Ronalda, do toga nije došlo. Jedan od najboljih igrača svih vremena bit će u opticaju za meč na Bilinom polju. Bosna i Hercegovina je prije tri dana u Lichtensteinu rezultatom 2 upisala prvu gostujuću pobjedu nakon dvije godine čekanja i dijelomično se vratila u igru za Plasma na Euro kroz kvalifikacije. Na ruku su nam išli rezultati iz grupe jer je Slovačka poražena od Portugala a Island i Luksemburg su remizirali tako su makar za nijansu porasle šanse Zmajeva da se direktno plasiraju na europsko prvenstvo kroz grupu, a za to je preostalo samo još jedno mjesto, pošto je Portugal osigurao prvo mjesto u grupi. Kad smo već kod famoznih šansi da se Zmajevi direktno kvalifikuju na europsko prvenstvo, one su nakon sedmog kola porasle na 3%. Ipak, kako je najavljivano iz stručnog štaba reprezentacije Bosne i Hercegovine, do kraja kvalifikacija ići će se na pobjede i pokušati osvojiti što više bodova, pa onda tek vidjeti zašto će to dovoljno biti. Istovremeno, trenutno Bosna i Hercegovina ima 22% šanse da izbori plasma na evropsko prvenstvo, uključujući i baraž kojeg imamo osiguranog za mart. U slučaju pozitivnih rezultata na utakmicama u ponedjeljak, doći ćemo u situaciju da sami odlučujemo o svojoj sudbini, baš kao što je to i selektor Milošević istakao nakon povratka iz Lihtenštajna. Hoće li se Savo Milošević odlučiti za istu postavu koja je istrčala i protiv Lichtensteina slijedi da vidimo, iako je to u ovom trenutku najlogičnija stvar, sjetimo se samo početka kvalifikacija kada je Hadžbegić odlučio u tri dana na teren poslati iste igrače što je na kraju rezultiralo blomaži u Bratislavi i porazu 2-0. Po meni ipak ne treba očekivati previše promjena, možda jednu maksimalno dvije, iako mislim da je i to preambiciozno. Na golu bi ponovo trebao Ibrahim Šehić, defanzivna linija je funkcionisala do dobro i ne vidim razloga za promjenu, dok bi u veznom redu možda i moglo doći do određene promjene. U tom slučaju, kao jedinu logičnu promjenu, vidim u zamjeni Cimirota i Hadžahmetovića. Ostalo bi sve trebalo biti isto, što mislim da je ispravna odluka. Reprezentativci Bosne i Hercegovine odradili su u nedjelju na večer u trening kampu Nogometnog futbalskog saveza Bosne i Hercegovine u Zenici još jedan trening, ujedno i zadnji u sklopu priprema za med s Portugalom. Odlične vijesti za naš tim tim je da nema informacija o nekim novim povredama i slično, što znači da će Sabo Milošević u ponedjeljak na večer imati sve igrače na raspolaganju, uključujući kapitena U21 reprezentacije Ivana Bašića koji se pridružio starijim kolegama nakon utakmice protiv Francuske gdje je upisao sjaja nastup i asistenciju. A nakon samog meča dobio je i pohvale od legendarnog francuskog napadača i aktualnog trenera mlade reprezentacije francuske Thierry Henrya. Selektor Savo Milošević optimista je uoči utakmice protiv Portugala, te očekuje da uz maksimalno zalaganje naš tim pruži jak otpor favorizovanim gostima. Svako ima svoje planove, pa i mi. Nismo u situaciji da prijetimo, ali imamo nadu. Sigurno ćemo dati sve od sebe i znamo da će biti jako teško, ali suština je pravi odnos od prvog do posljednjeg minuta koji nam treba u svakoj utakmici. Ako odradimo sve kako treba, onda će odlučivati detalji i siguran sam da nećemo imati strah, rekao je Milošević. Na pitanje da li bi bio zadovoljan jednim bodom, selektor je rekao: "Ne bih bio zadovoljan, nama treba pobjeda ako želimo da se plasiramo na euro Ne treba bježati od odgovornosti, dok kod postoje matematičke šanse možemo govoriti eventualno o dobroj ili lošoj igri, čak i ako izgubimo, a na nama je da damo sve od sebe, rekao je Milošević. Kapitan Zmajeva Edin Džeko objasnio je da je Portugal favorit, čak i ako naš tim pruži sve od sebe. Jasno je svima da je Portugal favorit kao što je bio i na početku kvalifikacija. Mi nismo bili na, niv na nivou tokom kvalifikacija i svako ko bi prognozirao rekao bi da će Portugal lako pobijediti. Ipak mi imamo kvalitet i pokušat ćemo odigrati najbolje što možemo. U svemu tome moramo imati i sreće jer protiv takve ekipe ne zavisi samo od nas, rekao je Džeko. Navijači u Lichtensteinu su izazvali prekid susreta i protestovali protiv nogometnog futbolskog saveza naše zemlje, ali Edin Džeko ne očekuje da se slične scene ponove u ponedjeljak. Ne pribojavamo se reakcije naših navijača i uvijek smo imali podršku gdje god smo igrali. Sigurno da ljudi nisu zadovoljni kao i mi igrači. Ipak najbitnija je reprezentacija Bosne i Hercegovine nažalost, ne odlučujem, nikome ništa ne pita i imaju ljudi iznad nas koji donosi odluke kakve donose i mi igrači moramo preuzeti odgovornost za slabe rezultate, a u ponedjeljak očekujem pun stadion i podršku svih 90 minuta, izjavio je futbaler Fene Bahča. Vrijedi napomenuti još i to da je pomoćni trener A selekcije Mario Invaković boravio u petak u Portugalu gdje je uživo pratio duel između domaće selekcije i slovačke na stadionu Dragao u Portu. Šta je sve Ivanković zabilježio i da li će dati rezultat protiv Portugala vidjet ćemo u ponedjeljak na Selekcija Portugala je doputovala u našu zemlju na dan pred utakmicu i smješteni su u hotelu Zenica u Zenici koji su istovremeno i izolovali od ostatka javnosti. Naime, mjere osiguranja od jutra se provode kako u hotelu, tako i ispred hotela, a parking je zatvoren za javnost kao i sam hotel. No to nije sve. Osim ličnog osiguranja Cristiana Ronalda, kao i osiguranja reprezentacije Portugala, sigurnost će pružati više od 50 policijskih službenika te dodatne osiguravajuće agencije. U hotelu neće moći ući niko osim zaposlenika, a reprezentativci Portugala tražili su potpuni mir sa reprezentacijom Portugala, Portugala Osim osiguranja stigao je i njihov kuhar koji će nadgledati pravljenje jela koje će pripremati kuhari hotela Zenica. Reprezentativci Portugala su izazvali popriličnu euforiju pred dolazak u ovaj BH grad. Pred hotelom Zenica dočekao ih je veliki broj ljudi, a u Zenicu su stigli pod jakom policijskom pratnjom. Očekivano u centru pažnje bio je Cristiano Ronaldo kojeg su okupljeni fanovi pozdravili njegovim karakterističnim povikom Siu koji koristi prilikom proslave golova. Po izlasku iz autobusa i ostale portugalske zvijezde ispraćene su ovacijama i aplauzima, a među transparentima mogli su se vidjeti oni napisani na portugalskom jeziku, na kojem su navijači uputili molbe za dresove i fotografije. Selektor reprezentacije Portugala, Roberto Martinez, uoči utakmice protiv Bosne i Hercegovine u Zenici, izjavio je da očekuje tešku utakmicu, ali da sve zavisi od igre njegove ekipe. Portugalci su pobjedom protiv Slovačke 3-2 u prošlom kolu osigurali plasma na euro, ali u Zenicu dolaze sa željom da upišu nova tri boda. Najavio je da će Portugal igrati u najjačem sastavu, a sjetio se i Mohameda Bešića kojeg je trenirao u Evertonu, a koji je nakon niza povreda doživio pad u karijeri i danas je prilično zaboravljen. Želimo pobijediti i triumfalno završiti grupu, ali neće biti lako jer smo protiv Slovačke imali tešku utakmicu. Uvijek poštujemo protiv protivnika i budite sigurni da ćemo nastupiti u najjačem sastavu jer želimo pobjedu, rekao je Martinez dodavši. Počeo sam pratiti vaš futbal na svjetskom prvenstvu u Brazilu. Zaljubio sam se u jednog igrača, Muhameda Bešića, i doveo sam ga u svoj klub. Vidio sam veliki profesionalizam, a pored toga vi imate jako mnogo kvaliteta. Bosna i Hercegovina ima mnogo dobrih igrača, kao što su Pjanić, Džeko ili Kolašinac. Moramo dati sve od sebe kako bi pobjedili, rekao je Martinez. U baler Barcelone je žao Felix pohvalio je zmajeve koji su u Lisabonu uprko sporazu porazu 3-0 pokazali da vrijede. Bosna i Hercegovina je u prvoj utakmici igrala sjajno. Znamo da su dobra ekipa, da imaju dobre igrače i da će dati sve od sebe da nas pobjede, jer i dalje imaju šansu da se plasiraju na europsko prvenstvo, rekao je Felix koji očekuje da navijači budu dodatna snaga naše ekipe u meču na Bilinom polju. Selekcije Bosne i Hercegovine i Portugala su do sada odigrali ukupno pet utakmica, od toga dva puta smo se susretali u baražima, jednom za svjetsko prvenstvo 2010. godine u Južnoj Africi, a potom dvije godine kasnije u baražu za plasmana Euro 2012. godine u Poljskoj i Ukrajini. Bosna i Hercegovina i dalje čeka na prvu pobjedu protiv Portugala, jer smo do sada upisali jedan remi i četiri poraza. Iako smo upisali četiri poraza, mora se istići da smo u skoro svim utakmicama pružili jak otpor i uz malo više sreće ili kvaliteta kako god to neko gledao, mogli bismo izvući dosta bolji rezultat nego što je to bio slučaj. Ne bih pogrešili kada bi rekli da je Portugal reprezentacija protiv koje se i tekako može igrati. Inače, utakmica Bosna i Hercegovina Portugal donosi duel samo dva futbalera na svijetu koja su uspjela zabiti 50 ili više g golova u tri lige petice. Pričamo naravno o našem medinu Džeki i Cristiano Ronaldo. Istina, Ronaldo je trebalo dvije godine da stigne Jekin rekord koji je Diamant postavio još 2018. godine. Džeko je naime postigao 50 ili više golova u Njemačkoj, Engleskoj i Italiji, a Ronaldo u Španiji, Engleskoj i Italiji. Treba i reći da je Ronaldo uvijek igrao u ekipama koji su favoriti za titulu, te u njima imao neupitan status prvotinja nica te je izvodio penale. S Džekom je bilo drugačije, Wolfsburg i Roma nisu bili pretendenti za titulu, a u Man City je imao ulogu rezervnog igrača vrlo često. Ronaldo ima 202 utakmice za Portugal, za koji je dao 125 golova. S druge strane, Džeko je u 131 utakmici za naš nacionalni tim postigao ukupno 65 golova. Karte koje je nogometni futbalski savez Bosne i Hercegovine pustio u prodaju davno su rasprodate, ali kao i obično mogu se pronaći na crnom tržištu. Tako se na Oeleksu karte za zapadnu trebinu mogu pronaći po cijenama i do 200 konvertibilnih maraka. Podsjećanja radi, cijene karata koje je Nogometni futbalski savez prodavao za istu zapadnu trebinu, bila je 30 konvertibilnih maraka. Karte za istočnu trebinu se ne prodaju jer njih savez dijeli porodicama, sponzorima, prijateljima i tako dalje. Reprezentacija Bosna i Hercegovina će svakako imati ogromnu podršku na bilinom polju za ovaj susret, a specijalnu koreografiju za ovaj meč najavili su i BH fanatikosi koji su se uglasili pred meč Zmajeva protiv selekcije Portugala. Oni su na svom službenom Facebook profilu objavili sljedeće. Sve one kojima je Bosna i Hercegovina u srcu, pozivamo da u ponedjeljak na utakmicu protiv ekipe Portugala ponesu što više zastava s Ljiljanima. Povod je performans koji nastojimo održati sa svima poznatom pjesmom koja dugo nije bila na tribini. Početak je u 20 minuti vidimo se. Inače, povod za ovu objavu je objava nogometnog futbalskog saveza Bosne i Hercegovine prije nekoliko dana. Naime, iz krovne kuće BH futbala su najavili da na tribine neće biti dopušten ulazak s bilo kakvom zastavom osim službene zastave države Bosne i Hercegovine. Duel na bili znamenom polju prenosit će ukupno 37 kanala, uključujući streaming platforme diljem Europe i svijeta. Utakmicu će u Bosni i Hercegovini prenositi po standardnoj proceduri državna televizija BHRT1, a sve oni koji neće biti na stadionu u Zenici imat će priliku da prate specijalni uvodni program s početkom od 19 sati i 50 minuta na istom kanalu. Turski arbitar Halil Umut Meler dijelit će pravdu na Bilinom polju. Meler od 2015. godine sudi u najjačem rangu turskog futbala, a od 2017. godine je i FIFA sudija. Prošle godine promovisan je u elitnu kategoriju UEFA sudija. Turčin je već sudio jednom zmajevima i to 26. septembra 2022. godine kada je Bosna i Hercegovina u susretu UEFA Lige Nacija poražena u gostima od Rumunije sa 4-1. Meleru će u Zenici asistirati su narodnjaci Mustafa Emre Ejso i te Kerem Ersoj, dok je četvrti sudija Arda Kardesler. Podsjetimo, naša reprezentacija ima već zagarantovan plasman u Baraž, zahvaljujući osvojenom prvom mjestu u grupi UEFA Lige Nacija, a meč protiv Portugala je na rasporedu u ponedljak 16. oktobra s početkom u 20 sati i 45 minuta pred ispunjenim trbinama stadiona Bilno polje. Sretno Bosno!